Knjiga o sucima. Dakle, prisjetimo se da Jošua, nakon što je uveo izraelska plemena u obećanu zemlju, poziva Izraelce na vjernost savezu s Bogom, na način da vrše zapovjedi Tore i tako pokazuju drugim narodima kakav je Bog. Suci počinju Jošuinom smrću i u osnovi nam donose priču o padu Izraelaca. Knjiga je dobila ime po nazivu za funkciju koju su imali izraelski vođe u tom razdoblju. Suci su upravljali izraelskim plemenima prije kraljeva. Ovi suci nemaju veze sa sudnicom, zato jer su oni bili mjesni politički i vojni vođe, nešto poput plemenskih poglavica. I prije svega trebamo znati da je knjiga o sucima poprilično uznemirujuća i puna nasilja. U njoj nam je ispričana tragična priča o moralnoj pokvarenosti Izraela, o lošem vodstvu i u osnovi o tome kako su Izraelci postali poput Kanaanaca. Ipak, svrha je ovih tužnih događaja da stvore nadu za budućnost, te ćete moći primijetiti da nas vodi u tom smjeru. Knjiga počinje opširnim uvodom u kojem primjećujemo korijene izraelskog pada. Naime, taj je pad posljedica neprotjerivanja preostalih Kanaanaca. Zatim slijedi opsežan glavni dio pun događaja koji svjedoče o sve većoj iskvarenosti izraelskih sudaca. Kako radnja teče, tako vidimo da se izraelsko vodstvo mijenja od vrlo dobrog u dobro, a zatim u loše i u još lošije. Zaključni dio knjige naročito je uznemirujući, jer prikazuje iskvarenost cijelog izraelskog naroda. Pokušajmo sada detaljnije istražiti sve ove dijelove. U uvodnom dijelu vidimo izraelska plemena na svojim teritorijima u obećanoj zemlji. Iako su za vrijeme Jošue osvojeni neki kananski gradovi, ostali su još mnogi koji su tek trebali biti osvojeni. Popriličan broj Kananaca još uvijek je živio na tom teritoriju. Prvo poglavlje donosi duži popis kananskih gradova i zajednica koje Izrael nije uspio istirati iz zemlje. Sjetimo se da je cilj protjerivanja Kananaca iz zemlje trebao biti zaštita od njihove moralne iskvarenosti i od štovanja drugih bogova kroz obrede žrtvovanja djece. Bog je pozvao Izraelce da budu sveti narod. Međutim, to se nije dogodilo. Drugo poglavlje prikazuje Izraelovo priklanjanje uz Kanance i prihvaćanje njihovih vjerskih i društvenih običaja. Na ovom se mjestu priča zaustavlja i pripovjedač nam kroz skoro cijelo poglavlje daje pregled onoga što će se dogoditi u glavnom dijelu knjige. Prema riječima pripovjedača, ovaj je dio izraelske povijesti niz ciklusa koji se u spiralnoj putanji kreću prema dolje. Izrael se svojim grijehom okrenuo od Boga i time ugledao na Kanance. Bog je stoga dopustio da ih Kananci napadnu i potlače, da bi Izraelci s vremenom uvidjeli svoje pogreške i pokajali se. Zato je Bog između njih podigao izbavitelja, suca koji bi porazio neprijatelje i donio im razdoblje mira. To bi trajalo sve dok Izrael ne bi opet sagriješio. Ovakav slijed događaja odražava strukturu i tijek glavnog dijela knjige koji će uslijediti. Isti se slijed ponavlja kod svakog od 6 sudaca čije su priče ispričane u knjizi. Priče o prva 3 suca, Otnijelu, Ehudu i Debori, epske su pustolovine, ali također i vrlo krvave priče. Ili suci sami ili ostali koji su im pomagali porazili bi neprijatelje i oslobodili izraelski narod. Priče o sljedeća 3 suca duže su i u njima primjećujemo osobine sudaca koje s vremenom postaju sve gore. Gideon prilično dobro započinje. On je nesiguran, ali s vremenom povjeruje da Bog kroz njega može osloboditi Izrael. Uspijeva poraziti ogromnu vojsku Midijanaca s 300 ljudi opremljenih samo bakljama i glinenim loncima. Međutim, Gideon u svojoj opakoj naravi ubija hrpu Izraelaca koji ga nisu slijedili u bitci. Tada sve počinje ići nizbrdo. On pravi idola od zlata koje je osvojio u bitci. Te čak i nakon njegove smrti cijeli Izrael štuje tog idola i proces počinje ponovno. Sljedeći je veliki sudac Jiftah, sličan nekom lupežu koji živi u brdima. No, kad se situacija među Izraelcima pogorša, dolaze mu vođe Izraela moleći ga za pomoć. Jiftah je bio vrlo uspješan vođa, no iako je pobjedio u mnogim bitkama protiv Amonaca, on nije poznavao izraelskog Boga. Prema njemu se odnosio kao prema bogovima Kananaca. Zavjetuje se da će žrtvovati svoju kćer ako pobjedi u bitci. Ova tragična priča ukazuje na to koliko je ozbiljan Izraelov pad. Oni više ne raspoznaju razliku između svog Boga i poganskih bogova.
Plod toga su ubojstva i idolopoklonstvo. Posljednji sudac, Samson, daleko je najgori od svih. Isprva njegov život izgleda obećavajuće, ali u njemu nema poštovanja prema izraelskom Bogu. Osim što je bio promiskuitetan, bio je također nasilan i arogantan. On je doista na strateški, brutalan način ostvario pobjede nad Filistejcima, ali pod cijenu vlastitog integriteta. Njegov život završava u nasilnom i naglom masovnom ubojstvu. Ovdje je važno napomenuti sljedeće. Primijetit ćete poruku koja se stalno ponavlja u glavnom dijelu knjige, a to je da Duh Božji u ključnim trenucima daje snagu svakom od ovih sudaca za dovršenje silnog dijela izbavljenja. Činjenica da Bog upotrebljava ovakve ljude ne znači da on podržava sve njihove odluke i postupke. Božji je cilj u prvom redu spasiti svoj narod, ali jedino oruđe koje mu stoji na raspolaganju ovi su iskvareni vođe. Svrha je ovog dijela knjige prikazati koliko je situacija postala loša. Više nije moguće razlikovati Izraelce od Kananaca, a do sad je bilo riječi samo o vođama. Posljednji dio govori o najvećem padu Izraela kao cjeline. Pred nama su dvije tragične priče, koje nisu za one slaboga srca. Strukturirane su oko ključne izjave koja se ponavlja 4 puta u zaključku knjige. U to vrijeme Izrael nije imao kralja i svatko je činio ono što je bilo ispravno u njegovim očima. Prva je priča o Izraelcu koji se zove Mika i koji gradi privatni hram idolu koji opljačka vojska poslana iz danova plemena. Nakon što sve opljačkaju, spaljuju miroljubivi grad Lakiš i ubiju sve njegove stanovnike. Uistinu potresna priča. Kad Izrael zaboravi na snagu svog Boga, tada vlada surova snaga. Posljednja je priča u knjizi još gora. To je potresna priča o nasilju i seksualnom zlostavljanju koja je dovela do prvog građanskog rata u Izraelu. Sve ovo je vrlo uznemirujuće, ali to je i svrha. Ove priče trebaju poslužiti kao upozorenje. Pad Izraela u samouništenje posljedica je njihovog okretanja od Boga, koji ih voli i koji ih je izbavio iz egipatskog ropstva. Sada trebaju izbavljenje od samih sebe. Tračak nade nalazi se u izjavi koja se ponavlja u posljednjem dijelu knjige i koja oblikuje posljednju rečenicu ove priče. Izrael nije imao kralja. Ovime je postavljen temelj za knjige koje slijede. Upravo će nam one otkriti podrijetlo obitelji kralja Davida, što ćemo vidjeti u knjizi o Ruti, i također podrijetlo kraljevanja u Izraelu, što nas čeka u prvoj knjizi o Samuelu. Vrijednost je knjige o sucima u njenoj tragičnosti. Ona je uistinu vjeran prikaz ljudske zloće i u konačnici ukazuje na potrebu da Bog u svojoj milosti pošalje kralja koji će izbaviti svoj narod. I to je ono što govori knjiga o sucima.